U maloj sali općine Visoko održan je još jedan radni sastanak grupe za zaštitu i podršku djece općine Visoko. Radi se o grupi koja je formirana prije 3 godine i kontinuirano vrši aktivnosti na zaštiti djece, ali i pruža podršku roditeljima kako bi što uspješnije odgovorili na sve izazove odgoja i obrazovanja u savremenom dobu. Aktivnosti grupe za zaštitu djece općine Visoko su podržane od strane općine Visoko i organizacije World Vision ureda u Zenici. Na sastanku se razgovaralo o izradi lokalnog akcionog plana, a sadržajnu prezentaciju na temu je upriličio Haris Alihođić, izvršni direktor Jablaničkog omladinskog kluba Pod istim suncem, koji je sudjelovao u realizaciji velikog broja sličnih projekata i ostvario saradnju sa mnogobrojnim udruženjima širom Bosne i Hercegovine. Izrada lokalnog akcionog plana kao važnog dokumenta koji će grupi za zaštitu i podršku djece općine Visoko dati najosnovnije smjernice za djelovanje u narednom periodu, zamišljena je kao strateško planiranje unutar grupe koja djeluje na području općine Visoko i funkcioniše na način pomaganja djeci i roditeljima kako bi njihovo djetinjstvo bilo što sretnije i kako bi se djeca što bolje snašla u izazovima modernih vremena. Grupa je sastavljena od ljudi koji su kompetentni za rad sa djecom, predstavnika policijske uprave, centra za socijalni rad, vrtića Visoko, skoro svih škola sa područja općine Visoko, tu su naravno i predstavnici općine Visoko, a predstavnici World Visiona uglavnom finansiraju sve projekte. Dogovoreni su daljni koraci u izradi lokalnog akcionog plana kako bi ovaj dokument u bliskoj budućnosti ugledao svjetlo dana i bio ponuđen općinskom vijeću na usvajanje, te na taj način ostvario neophodnu verifikaciju. Jedan od glavnih ciljeva dokumenta bila bi mogućnost apliciranja na državnom nivou kako bi se ostvarila financijska podrška za brojne projekte i kako bi se na adekvatan način uputila pomoć djeci koja potiču iz egzistencijalno najugroženijih porodica. Uskoro se očekuje novi radni sastanak ove grupe koji će ponuditi detaljnije prijedloge i rješenja, a bitno je naglasiti da rad ove grupe treba da bude podržan i od strane šire društvene zajednice jer su pozitivni efekti njegovog djelovanja dugoročni.